Pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi ću vam govoriti jednu zapravo jako interesantnu temu i ajmo tako reći izuzetno ozbiljnu. Govorit ćemo o tome zašto nastaje rak debelog crijeva i koje su njegove faze manifestiranja u organizmu osobe koja je nažalost oboljela od ovakve vrste samoga raka. Prilično su alarmantni podaci u zadnjih nekoliko desetljeća upravo rak debelog crijeva i rektuma, koji se još naziva kolorektalni rak, je u izuzetno velikom porastu u razvijenim zemljama. Mi smo značajno promijenili način života zadnjih nekoliko desetljeća. Uzroci su razni, to ću vam malo kasnije pričati o misiji, koji zapravo direktno su povezani sa načinom života modernog čovjeka i nastankom raka debeloga crijeva. Faktično su toliko alarmantni podaci da je u većini zemalja razvijenog svijeta rak debelog crijeva na drugom ili trećem mjestu po uzrocima raka i na drugom ili trećem mjestu po uzrocima smrti od samoga raka u svijetu. Rak pluća je kod muškaraca rak broj 1 koji nastaje, a kod žena je rak dojke, odmah praktično iza raka dojke ili raka pluća na drugom mjestu ili trećem puno puta se zapravo javlja rak debelog crijeva. I mi kada govorimo upravo rizik od raka debelog crijeva znatno raste nakon 40. godine života, a 90% svih karcinoma otkrije se u osoba starijih od 50 godina. Svaka starija osoba od 50 godina nosi rizik od otprilike 5% da će jednog dana u životu dobiti rak debeloga crijeva. I što je još opasnija situacija, nevjerojatno se zapravo događa i sva istraživanja pokazuju da je u mlađih osoba sve više i više nastanak raka debelog crijeva, opet rekao sam, način života koji mi danas konzumiramo. I ono što mi moramo znati prije svega, što se ranije dijagnosticira rak debeloga crijeva, lakše ga se liječi. Ako vam ikada bude dijagnosticiran rak debelog crijeva, imat ćete najbolje šanse za oporavak kad se odmah zapravo liječite. Šta se događa sa rakom zapravo debelog crijeva? Moramo nešto više pričati o samoj anatomiji debeloga crijeva. Ajmo reći da je to zadnji dio našeg probavnog trakta i u svojoj, ajmo tako, dužini ili veličini je negdje od metar do metar i pol. I on se na kraju krajeva nastavlja na sami rektum. I ono što se zapravo događa, debelo crijevo sadrži dva sloja glatkog tkiva koji su prekriveni sluznicom koji pomažu apsorbirati hranjive tvari i u donjem dijelu debelog crijeva tekućine se apsorbiraju, otpad se zbija u stolicu koja se zatim skladišti u samome rektumu i mi onda na kraju krajeva putem stolice izbacujemo onaj, ajmo tako reći, nus produkt naše probave. Međutim, što je nama jako bitno za reći, kada zapravo govorimo o onoj samoj sluznici, rekli smo debeloga crijeva, mi specijalno kada jedemo lošu hranu i drugi vrste uzroka, nama potenciraju sa vremenom nastanak oštećenja same sluznice debeloga crijeva. I rekli smo da je to naše debelo crijevo skladišti cijeli onaj proizvod ili nus produkt što izlazi iz tankog crijeva, završava u našem debelom crijevu, jedan dio se izbacija putem stolice, a jedan dio vode, masti i elektrolita naše zapravo naše debelo crijevo vraća u naš organizam gdje se kasnije resorbira i ajmo tako reći normalno manifestira u našem organizmu. I ono što mi je jako bitno za reći, kada se rak debelog crijeva počinje manifestirati, on zapravo kreće u nekoliko karakterističnih faza. Prije svega što moramo reći, tumore debelog crijeva dijelimo u dobroćudne i zloćudne. Najčešće su adenomi ili polipi ili adenokarcinomi i uklanjanje polipa i otkrivanje karcinoma u početnoj fazi je zapravo ključno kako će se rješavati ova vrsta problematike. Jer rekli smo, najčešće rak debelog crijeva nastaje radi upravo ovih izraslina iz sluznice debeloga crijeva. Oni se nazivaju polipi i oni su najčešće nekancerogeni ili benigni dok ne daj Bože ne narastu dovoljno dugo i po svojoj veličini gdje oni sa vremenom potencijalno postanu kancerogeni. I ono što se zapravo događa, polipi ili adenomi
simptomi su zapravo tkivne izrastline koje izrastu iz sluznice debelog crijeva prema unutrašnjoj strani, odnosno prema šupljini debelog crijeva. Učestalost polipa zapravo kod osoba može biti čak 7 do 50% i rekli smo ti polipi rastu puno više kod osoba iznad 50. godine pa 60. godine i pa nadalje. I rekao sam, ključno nam je kako ćemo mi rješavati ovu vrstu bolesti, prepoznavanje tih polipa u onim ranim fazama i kada se oni onda uklone, onda oni ne mogu stvoriti ovu kancerogenu masu koja kasnije potencijalno nastane dakle kao sami kancerogeni tumor, dakle debelog crijeva ili samoga rektuma. Generalno gledajući, tu nam je jako ključnu ulogu imaju preventiva, redoviti pregledi dakle tankog debelog zapravo crijeva i rektuma tijekom specijalno iznad 50. godine našega života. Premda su polipi u osnovni benigni, smatramo ih premalignim promjenama jer iz njih može zapravo nastati karcinom debeloga crijeva i prema građi polipe dijelimo u tubularne, vilotubularne i viluzne, a upravo ono što se govori o ovim viloznim dakle polipima, to su oni treće vrste polipa koji najčešće kasnije se pretvaraju u nažalost sami karcinom. Zašto se to događa? I to najčešće rekli smo tokom dužeg vremenskog perioda. Nažalost, kao i većina ovakvih izuzetno teških bolesti, oni se u jako malim simptomima javljaju na početku kada bi bilo nama najjednostavnije dakle, dijagnosticirati i liječiti. Međutim, čim ono krene u onim kasnijim fazama bolesti, kad se počnu javljati simptomi, tu nastaju dakle, puno veći problemi. Zašto nastaje dakle, karcinom ili rak debelog crijeva ili rektuma? Nastaje prije svega radi prekomjernog konzumiranja izuzetno loše hrane. Mi kada govorimo o lošoj hrani koju mi na kraju krajeva konzumiramo, najviše konzumiramo dakle, hranu bogatu prerađenim mesom, puno konvencionalnog crvenog mesa, pržene hrane, hidrogeniziranih i trans masti, rafiniranih žricarica i druge prerađene hrane. To sam već puno puta pričao na mom kanalu. Mi jednostavno konzumiramo enormne količine loših namirnica. Specijalno rekli smo, rak debelog crijeva će biti u najvećem broju nastanak ako kontinuirano jedete meso. Specijalno ono loše meso koje nije organskog podrijetla. Kobasice, slanine, šunke, hrenovke, ne znam, hamburgeri, pržena hrana u dubokim masnoćama, roštiljana hrana i slično, specijalno meso. Nažalost, sva istraživanja pokazuju da drugi najučestaliji uzrok u svijetu je najvišem porastu upravo radi konzumacije lošeg dakle, namirnica, specijalno lošeg prerađenog mesa. I ono što još moramo reći, najčešće takve osobe jedu jako malo povrća, voća, cjelovitih žitarica i slično, što nama pomaže dakle, sprječavati rak debelog crijeva. Dakle, prije svega loša hrana, drugo je sjedilački način života. Mi jednostavno enormno ili puno više sjedimo nego ikada u povijesti, jako malo vježbamo, loše se hranimo i nakon možda desetljeća, a u današnje doba smo rekli to se puno ranije događa, nastaju dakle rak debeloga crijeva. Sjedilački način života, manjak vježbanja, loša prehrana, redovito konzumiranje alkohola i redovito konzumiranje cigareta značajno potencira nastanak raka debeloga crijeva, apsolutno prekomjerna tjelesna težina, povijest drugih probavnih problema kao što su Kronova bolest, obiteljska adematozna polipoza i određene vrste nečega što se naziva recimo ulcerozni kolitis i Kronova bolest. Ukoliko imate duži vremenski period problema sa probavom i ovakve vrste bolesti, nažalost posljedica svega toga može nastati rak debeloga crijeva. Naravno da u tu perspektivu igra i genetska predispozicija, međutim navodi se u istraživanjima otprilike 5% osoba koje doživljaju rak debelog crijeva su osobe sa genetskom predispozicijom. Dakle, 95% situacija mi smo sami sebi dakle, krivi tijekom našega života. I ono što se zapravo događa, izloženost uzročnicima koji uzrokuju rak u okolišu, uključujući ultraljubičasto zračenje, azbest, arsen, radonski plin i druge kemikalije, na kraju krajeva mogu potencirati nastanak ovoga raka. Nastanje, rekli smo, u fazama najčešće od onih polipa, pa se kasnije tijekom vremena manifestiraju i ovo su uzroci. Molim vas, vodite računa o tome u izuzetno velikom porastu, dakle rak debelog crijeva i rektuma ili se koji još naziva
kolorektalni rak. A svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koji sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašeg zdravlja ili kao danas prepoznavanja uzročnika glavnih bolesti kao što su recimo rak debelog crijeva. Sve što vi trebate ovdje dole ispod video zapisa da se pretplatite na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i svaki dan ćete biti obavješteni o novoj temi koju samo za vas i radi na mome Aura Centar YouTube kanalu. Hvala što me pratite do druge teme, lijep i ugodan pozdrav. Moji dragi gledatelji, želio bih vas upoznati sa mojim Aura programima liječenja ovdje u mojoj ordinaciji. Ja vam zadnje 23 godine radim sa pacijentima iz cijeloga svijeta. Moja vam je uska specijalnost fizikalna radna terapija i rehabilitacija i prvih 9 godina moga radnog vijeka sam radio u zdravstvenim ustanovama u Hrvatskoj i u inozemstvu. Međutim, 2009. godine na moju veliku želju otvorio sam svoju ordinaciju koja se danas naziva Aura Centar za liječenje i rehabilitaciju iz Valpova u Hrvatskoj. I radeći zadnjih 13 godina u svojoj ordinaciji sa desecima tisuća ljudi iz cijeloga svijeta, razvio sam specijalne programe liječenja koje omogućuju vama trajno, sigurno i bez ikakvih nuspojava apsolutno liječenje vaših bolesti. Ono što vam ja radim danas u mojoj ordinaciji koristimo u liječenju najmodernije oblike fizikalne terapije i rehabilitacije što postoje. Ovdje iza mene možete vidjeti moju ordinaciju i nešto od mojih aparata koje ja koristim u radu sa mojim pacijentima. Ono što mene izdvaja od velike većine drugih zdravstvenih djelatnika je moja sposobnost da svima vama omogućim najbolje prirodne oblike liječenja. Dakle, vi kada dođete kod mene u ordinaciju, osim najmodernijih oblika fizikalne terapije i rehabilitacije, ja ću kompletno promijeniti vaš način života. Promijenit ću vašu prehranu, za vaše bolesti ću preporučiti najbolje dodatke prehrani koji će ciljano, jako brzo i trajno izliječiti vaše bolesti i oboljenja. Omogućit ću vam najbolje preporuke prirodnog tipa i svi vi koji gledate moj Aura Centar YouTube kanal, znate jedan mali dio onog moga znanja koji ja prenosim svojim pacijentima ovdje u ordinaciji. Pripremit ću vam najbolje oblike vježbanja i puno toga, jer svi vi želite vaše bolesti liječiti bez ikakvih nuspojava i ja sam praktično danas u stanju u mojoj ordinaciji izliječiti 90% najtežih kroničnih oboljenja što postoje ovoga tipa i što se naravno radi u mojoj uskoj specijalnosti, u mojoj praksi. I svi vi koji želite doći u moju ordinaciju i želite da vas ja osobno liječim od vaših bolesti i oboljenja, kontaktirajte moj Aura Centar na ove brojeve telefona u Hrvatskoj ili me kontaktirajte na ove brojeve telefona iz inozemstva. Ja ću vas, drage volje, primiti kod mene u ordinaciju. Imamo izuzetno krasan smještaj za sve vas iz cijeloga svijeta. I svi vi naravno koji želite, dođite u moju ordinaciju. Sposoban sam na najbolji mogući način izliječiti vaše bolesti i oboljenja i na kraju pružiti vam pristojan, zdrav život koji svi vi na kraju zaslužujete.